Lijep pozdrav, poštovani gledatelji, ovo su vijesti televizije Dalmacija. Splitsko-dalmatinska županija slavi svoj dan. Uz počasni postroj Alkara i Kliških uskoka na pozornici Hrvatskog narodnog kazališta u Splitu je održana svečana sjednica Županijske skupštine, a uz prigodne govore i glazbene numere zahvaljeno je zaslužnim uglednicima s osobnim i skupnim nagradama te nagradama za životno djelo. Ratomir Rato Tvrdić, Ivan Glibota i Antun Tonči Baranović ovogodišnji su županijski dobitnici nagrada za životno djelo. Osobne nagrade su dobili Željko Viculin, Stipe Valenta, akademik Radoslav Tomić, Ivica Pivačić i Frane Bešker, dok su skupne nagrade dodijeljene KUD-u Kvadrilja Trogir, Kuglačkom klubu Mertojak, Klubu žena liječenih na Dojci Split, Dragovoljačko-braniteljskoj udruzi Stina Pradidova iz Kaštel Gomilice, Bratovštini Gospe od zdravlja, udruzi Sveti Lovro Čenakolo. U ime svih nagrađenih zahvalio se glazbenik i pedagog Ivan Glibota, zvani Crni. Najprije zahvaljujem našim predlagačima, odnosno onima koji su u nama prepoznali ljudske i stručne kvalitete vrijednima ovako značajnih priznanja. Posebno hvala Odboru za javna priznanja i svim vijećnicima Županijske skupštine Splitsko-dalmatinske županije na konačnoj odluci, čime ste nas učinili ponosnima, ali i ohrabrili za buduća odricanja i doprinos u područjima našeg djelovanja. Još jednom veliko hvala Splitsko-dalmatinskom županu gospodinu Blaženku Bobanu, predsjedniku Županijske skupštine gospodinu Mati Šimundiću, predsjedniku Odbora za javna priznanja gospodinu Tomislavu Buljanu, kao i svima vama koji ste svojom nazočnošću danas posebno uveličali ovaj naš zajednički svečani trenutak. I na kraju, u ime svih nagrađenih, od srca vam čestitam Dan Splitsko-dalmatinske županije i nek nam živi naša najljepša Hrvatska. Viva Kroacija! Hvala. U svečanom programu uzvanicima i dobitnicima nagrada obratili su se predsjednik Županijske skupštine Mate Šimundić i župan Blaženko Boban. Prošlog su tjedna objavljeni pomalo zbrkani demografski podaci, koji ipak, nažalost, nedvosmisleno govore da nas je sve manje i da smo sami sebi najveća prijetnja. Na taj gorući problem treba odgovoriti hitno, ne štedeći sredstva. To nam je jedna od glavnih zadaća. Ono što se očekuje od upravitelja jest odlučnost. Donijeti na vrijeme prave odluke, povući nepopularne poteze, preuzeti rizik. To su odlike istinskih vođa kakve naš narod treba. Osobito se ova potreba osjeća na području gospodarstva i javne uprave. Kao da smo zapeli na putu iz nerazumnog i štetnog socijalizma u uspješno tržišno gospodarstvo u kojem slobodni ljudi slobodno poduzimaju poslovne pothvate, a država sa što manjom administracijom služi kao nenametljivi katalizator razvoja. Što je temeljno poslanje županije? Što županije znači u životu svakog čovjeka, svake obitelji? Ako se oko odgovora na to pitanje složimo, lako ćemo odgovoriti na sva druga pitanja o kojima ponekad možda i nemamo suglasje, ne želeći vas opterećivati na ovaj svečani dan slovima i brojkama, izdvojio sam za ovu prigodu nekoliko stupova na kojima počiva naša županija. To su poticanje malog i srednjeg gospodarstva, izgradnja potrebne infrastrukture, demografija i decentralizacija, te ulaganja u nove tehnologije i poticanje izvrsnosti. Zajedničkim imenom Županija za tebe. Javnosti predstavljamo naše različite programe kojima se možemo pohvaliti i koje drugi danas od nas uče. Kao izaslanik predsjednika vlade stigao je potpredsjednik Oleg Butković, ministar mora, prometa i infrastrukture. Vlada Republike Hrvatske prije sada već 4 godine održala je upravo ovdje u Splitu svoju sjednicu na kojoj je doneseno više od 30 odluka posvećenih Splitu i Splitsko-dalmatinskoj županiji. Bile su to točke koje su se odnosile na gotovo sve resore, od prometne infrastrukture i bolje povezanosti do zdravstva, obrane, kulture,
a upravo na toj sjednici među ostalim riješeno je i više desetljetno pitanje vlasništva, očuvanja, obnove i upravljanja podrumima Dioklecijanove palače, jednog od simbola i ponosa grada Splita. Tada je dana jasna poruka, a koju šaljemo i danas, Vlada je uvijek bila i stoji i dalje u Splitsko-dalmatinsku županiju uz i za njene stanovnike i njihove potrebe od obale, otoka pa sve do zaleđa i Zagore. U ime predsjednika Hrvatskog sabora uzvanike je pozdravio potpredsjednik Ante Sanader. Najvažnije je osigurati narodu borbu protiv inflacije i bolji životni standard, što nije lako, vidite što se događa u svim dijelovima Europe, a i cijelog svijeta, jer ova agresija Rusije je rezultirala da živimo u teškim vremenima, kako je ovdje rekao neko od mojih prethodnika, i u realnosti nuklearnog rata, što je nekad bilo samo paranoja ili oni koji su o tom pričali, mislili smo da su paranoični. Tako da evo, u teškim vremenima vrlo nam je važno da budemo pametni, mudri, složni i da se oko svih važnih projekata nađemo zajedništvo, jer to će jedino rezultirati onda boljim uspjesima. Himnu i svečanu pjesmu je otpjevala sopranistica Antonija Teskera u pratnji Zorana Velića, dok je u zabavnom dijelu programa nastupila Gradska glazba Sinj, Kut kvadrilja Trogir i mali bend Puhačkog orkestra Gradske glazbe Imotski, a oni su oduševili temom iz Prosjaka i sinova Arsena Dedića u aranžmanu Ljubomira Glibote. Povodom obilježavanja dana Splitsko-dalmatinske županije na Splitskom gradskom groblju Lovrinac izaslanstvo županije na čelu sa županom Blaženkom Bobanom položilo je vijence i zapalilo svijeće. Povodom obilježavanja 29. obljetnice osnutka Splitsko-dalmatinske županije okupljeni su položili vijence kod Središnjeg križa te kod grobova bivšeg župana Branimira Lukšića, bivšeg zamjenika župana Špira Ercega i bivšeg potpredsjednika županijske skupštine Veljana Radojkovića. Ovdje smo danas na Lovrincu povodom dana županije. Uz dan županije kada trebamo vidjeti što je podnijeti izvještaj napravljen u proteklom periodu, što se planira napraviti u budućnosti, ali nam je i obveza i dužnost današnjima koji obnašamo odgovorne dužnosti zahvaliti i onima koji su utkali dio sebe u temelje ove županije, evo gotovo 30 godina. Iznad svega pokojnom županu profesoru Branimiru Lukšiću, tu je još dopredsjednik županijske skupštine Radojković, tu je i pokojni dožupan Špiro Erceg. Svima njima neka je pokoj vječni, ali ne samo njima, nego i svim zaposlenicima, službenicima, dužnosnicima, vijećnicama i vijećnicima koji su kroz ovih 30 godina utkali sebe u županiju, u našu Splitsko-dalmatinsku županiju, neka je pokoj vječni. Nadam se da se oni danas na ovaj dan raduju skupa s nama gore negdje s visina. Vijence je sa županom Blaženkom Bobanom položio i predsjednik županijske skupštine Mate Šimundić, koji je odao počast onima koji su, kako je kazao, utkali korijenje Splitsko-dalmatinske županije. Svim građanima Splitsko-dalmatinske županije čestitam njihov dan, neka im zagovor zaštitnika Svetog Jere bude napomoć. Ovdje na Lovrincu odali smo počast onima koji su utkali svoj rad u temelje ove županije, a svima nama, svim građanima želim prosperitet u budućnosti. Živjeli. Splitsko-dalmatinska županija prostorno je najveća u državi, a podijeljena je na 16 gradova i 39 općina. Iza njih su pune 22 godine, otprilike 8030 dana i noći nesebičnog rada. Više od 1900 korisnica i korisnika. Nebrojeno puno priča koje su ispričale najrazličitije životne sudbine. Svaka je posebna, baš kao što je poseban i Most, splitska udruga za beskućnike koja slavi svoj rođendan. 1. listopada 2000. godine udruga Most otvorila je svoja vrata. Od tada je njihovu pomoć zatražilo gotovo 2000 osoba. 22 godine je iza nas, neki bi rekli puno, neki bi rekli malo. Ono što je kad smo
radili pripreme za ovaj okrugli stol, kad smo izdvojili sve brojke, zaista se čini da je to onaj neki ogromni posao napravljen. Skoro 1900 ljudi smo smjestili u ovih 22 godine. Puno ljudskih sudbina, puno životnih priča, jedna teža od druge, tako da imamo na šta biti ponosni. Da je sve bilo savršeno, naravno da nije, ali smo se trudili da radimo na najbolji mogući način. Proslava rođendana obuhvatila je i okrugli stol na kojem je predstavljen projekt Nova perspektiva za beskućništvo, koji će trajati do listopada 2023. U sklopu projekta provedeno je više znanstvenih istraživanja. Ono što je bitno, što svi uglavnom ukazuju, nedostatak suradnje između raznih institucija na zbrinjavanju beskućnika. Ono što je stalno kod nas aktualno, to je prijava prebivališta, definicija beskućništva, novine u Zakonu o socijalnoj skrbi, a najinteresantniji je taj obuhvat osoba koji su u neadekvatnom i nesigurnom stanovanju, znači oni koji nemaju dovoljno sredstava za najam stana itd. To je veliki problem, zbog toga ćemo u smjernicama i predložiti promjenu definicije beskućništva i donošenje Hrvatske strategije za socijalno stanovanje. Splitski centar za beskućnike trenutno broji 35 smještajnih jedinica, 30 za muškarce i 5 za žene. Mi smo uvijek maksimalno popunjeni, dolazi zima, tako da i pretpostavljamo da će se uvijek tražiti i mjesto više. Prihvatilište povećavati nećemo, to je sigurno, dakle prihvatilište će ostati na ovoj brojci. Ono što mi pokušavamo, zagovaramo i želimo, to je jedan oblik stambenih zajednica, dakle od modela Housing First, gdje se u zapadnoj Europi radi s beskućnicima, tako da nastojat ćemo da to bude puno humaniji rad sa ljudima koji dolaze sa ulice, jer prihvatilište je dobro, ali ne za neki duži period. To je dobro za prvu ruku, prvih 6 mjeseci, nakon toga ljudi trebaju ići dalje. Unatoč tome, povećan je broj upita za smještaj osoba s raznim psihičkim dijagnozama, što je jedan od najvećih problema s kojima se bori Centar za beskućnike Udruge Most. Pa za sada se nosimo tako da ih nastavimo motivirati za smještaj u nekoj od zdravstvenih institucija i slično, međutim, sustav još, nažalost, nije prepoznao taj problem. I sve je više osoba starije životne dobi, psihičkih bolesnih, osoba branitelja imamo jedan broj. Problem je u tome što u sustavu socijalne skrbi nije do kraja riješen problem osoba sa intelektualnim teškoćama i psihičkim bolesnim osobama, jer je svojevremeno ministarstvo u domovi za psihički bolesne su vratili ih na projektirani kapacitet. Znači, nema kapaciteta za smještaj. Mi se susrećemo sa vrlo, vrlo teškim situacijama, gotovo svakodnevno. Evo, danas su me zvali, na primjer, da nemaju gdje smjest ženu koja je ovisnica u 7. mjesecu trudnoće. Percepcija javnosti o beskućnicima s godinama se mijenjala, no do danas ne bitno, istaknuo je izvršni predsjednik Hrvatske mreže beskućnika. Postoje ipak neki stavovi u tim nalazima, a to je dobri su beskućnici, ali što dalje od mene. Eto, to je jednostavno tak da velim, jer čak smatraju građani, ako je negdje u blizini veliki broj beskućnika, da to ipak malo remeti život u toj zajednici, tako dalje. Tek 10% od ukupnih 2000 beskućnika u Hrvatskoj, kaže, prijavljeno je u Centre za socijalnu skrb, zbog čega i imaju intenciju promjene definicije beskućnika. Stanovnici solinskih mjesnih odbora Mravince i Kućine već duže vremena žive u strahu i to od čopora, pasa, lutalica. No u gradu Solinu odlučili su stati ovom problemu na kraj. Održan je sastanak gradonačelnika i predstavnika mjerodavnih službi. Zaključeno je, kreće se u lov na divlje pse. Čopor pasa lutalica dugo vremena predstavlja komunalni i sigurnosni problem u Solinu, posebno za stanovnike na području mjesnih odbora Mravince i Kućine. Slično se događa u blizini Karepovca u Splitu. Ovo što smo sad zaključili je to da će, ako bude trebalo 10 dana, 10 noći, sve ove službe, posebno evo ugovaratelj, ali i HGSS i policija koji su se stavili na dispoziciju, komunalne službe grada Solina, zajedno sa evo i gradom Splitom, biti na terenu i pokušati pronaći način kako te pse locirati, a znam
određene lokacije gdje se zadržavaju u pojedinim periodima dana, eventualno uspavati i dalje staviti u tretman kako bi one s jedne strane, čuli smo da nisu ugroze još uvijek, ali stvaraju jedan strah, nelagodnost kod ljudi, posebno kod djece, kako evo te situacije se više ne ponavljaju. Znači, krenit ćemo od idućeg tjedna s tim. Mi smo tu već imali do sada akcija koordiniranih zajedno sa gradom Solinom, gdje u par navrata se uspjelo nekoliko jedinki uhvatiti, ali i dalje problem egzistira, te je sigurno oko desetak po našim saznanjima pasa i dalje lutalica gore. Mi ćemo naravno sada s ovim zaključcima koji su doneseni na ovom sastanku nastaviti ovu koordiniranu akciju koju ćemo intenzivirati. Djelatnik tvrtke koja ima ugovore za uklanjanje i zbrinjavanje uginulih životinja, Leonardo Krnčević, rekao je kako se radi o divljim životinjama koje su tu više od desetak godina, te kako psi lutalice nisu čipirane. S time da se tu svaku toliko pojavi neka nova jedinka i ona uvijek obnavlja taj čopor. Ima ih 12 komada koliko smo zbrojili. Oni su se povećali u odnosu na svoj oblik i veličinu u zadnjih 2-3 godine, znači nakon požara. Imamo kontakt s njima, znači taj kontakt je na nekakvih stotinjak metara, vi ne možete prići bliže. Oni su jako plašljivi i zapravo mene nije strah njih, ali nekoga drugoga je, jel? Oni bježe od nas, znači oni nama se ne približavaju i zapravo s ljudima nemaju nikakvog kontakta. Znači oni apsolutno su asocijalni. Psi lutalice su uglavnom mješanci, u pravilu ne napadaju ljude jer imaju strah od čovjeka. Ipak ništa ne smije biti prepušteno slučaju, stoga savjet kako se ponašati u njihovoj blizini dobro dođe. Oštrim glasom, znate, on će se, kamenčić, štap, kad uvijete u ruku, on će reagirati. Logično, to možemo mi stariji. Problem sa djecom koja to tako ne razmišljaju. Znači, mi ono stanemo, hop, on će pobići. Ali to. Na ovom problemu radi se već godinama, no s nešto manje uspjeha, jer uglavnom djelatnici uspijevaju uhvatiti samo štence. Ovi štenci se u Hrvatskoj ne udomljavaju. Znači, jedan je otišao u Indigo, u Zagreb, tu jednu udrugu. Prije godine po dana taj pas je još uvijek neudomljiv. Znači ništa. Te nekakve njemačke udruge to rado udomljavaju i rade sa tim psima i nekakve stvari postižu. U lociranju čopora pasa pomažu im dojave građana, međutim oni se brzo premještaju te ih je teško zateći na dojavljenom mjestu, a obitavaju na 5 km kvadratnih. Znači od brze ceste, znači tunela ispod Mravinaca do Astea i Karepovac skroz na stranu prema Kamenu. I to je to. To je sve široko i poprilično nepristupačno, tako da nije baš jednostavno. Solinski gradonačelnik ističe kako se problem javlja zbog neodgovornog ponašanja vlasnika koji napuštaju svoje pse. Ti psi postaju lutalice koji kasnije se grupiraju i stvaraju čopore, koji sve više dolaze među kuće i stvaraju jednu ugrozu za građane, poglavito za djecu koje se kreću, koje idu iz škole. Ovdje želim istaknuti da nama nije cilj likvidirati niti ubijati te pse. Nismo imali do sada nekih značajnijih slučajeva da su oni napadali ljude, međutim, vrlo su nezgodne situacije, evo to će i kolega posvjedočiti, to su ipak veliki psi koji djeca kad ili ljudi kad prolazu pored njih nije baš ugodno i nikad se ne zna kako će reagirati. Svaka pomoć građana je korisna, poručuje solinski gradonačelnik Ninčević, te je naglasio kako informacije o psima lutalicama i njihovim lokacijama mogu dojaviti na broj 112. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa slijedi i vremenska prognoza. Srdačan pozdrav.